Lijep pozdrav, ja sam Mladen Sraga, glavni instruktor Centra za poduku. Radimo probnu državnu maturu za 2016. godinu, osnovna razina. Ovdje je prvi zadatak, ali prije nek što krenemo, da vam ponudim detaljno riješeni zadaci iz državnih matura od 2011. do 2015. Svi zadaci su riješeni u obliku video instrukcija, kompletno uputo i objašnjenje, uz te zadatke ide i knjiga. Dakle, prvo u ponudi ide DVD sa knjigom, može se kupiti samo knjiga detaljno riješenih zadataka ili DVD ili u kompletu. Nakon toga prvo ide osnovna razina, nakon toga ide u prodaju i pripremi je i viša razina. Jel? Cijena će biti više nego povoljna, svi zadaci su riješeni korak po korak, bit će grupirani po poglavljima i po godinama. Znači, u svaki problematični zadatak imate i uputu i video. Za sve, ako kupite knjigu, uvijek možete tražiti dodatnu uputu i objašnjenje. Ako nema video na DVD-u, pratit ćemo, uvijek možete dobiti objašnjenje u obliku videa. I to je to ukratko. A sad idemo rješavati prvi zadatak. Dakle, prvi zadatak iz probne državne mature osnovna razina glasi: kojem od navedenih intervala pripada broj 5? Dakle, ponuđeni su intervali pod A, pod B, C i D. Pod A je, pazite, ovo je pokazala praksa, ja dugo godina radim, već skoro 30 godina instrukcije, da ne znate čitati intervale. Ovo je otvoreni interval s lijeva i otvoreni interval desno. Otvoreni lijevo, otvoreni desno. Otvoreni lijevo, otvoreni desno, otvoreni lijevo, zatvoreni i desno. Šta to znači desno? Znači da taj broj ulazi unutra. Ili ovo je poluotvoreni interval, zatvoreni je s desna, otvoreni je s lijeva. Jel? Idemo sad pogledati ovaj prvi interval, nacrtajmo ga na x osi ili na brojenom pravcu. Ovdje nam je 0, ovdje nam je minus beskonačnost, ovdje nam je 5. Kaže od 5. 5 ne ulazi u taj interval, znači možemo ga crtati ovako. Ili stavljate ovaj znak, neki stavljaju ovako. Znači to su svi brojevi od minus beskonačno do 5, ne uključujući broj 5. Znači on ne ulazi. Idemo dalje. Ovaj tu je dan da vas smota. Znači od minus beskonačno do minus 6. Znači ovdje je 0, ovdje je minus 6. I sad neki genijalci dođu na ideju da kaže ok, to možemo crtati ovako ili ovako. Znači ja ću ovdje ovako staviti opet tako. Ovaj broj nije uključen, tu je minus 6. Ali uključen nam je, ovdje nam je minus 5, a ovdje nam je minus 7. Ako tako napravimo, nikak ne vrete broj 5 ugurati u taj interval, ali neki koji to rade na brzinu, salete se, naguraju ga i ovdje. Jel? Sljedeći interval od ponuđenih rješenja je od 5 do plus beskonačno. Znači od 5 do plus beskonačno, ali opet tu problematičan ovaj rubni broj, znači broj 5 nije uključen jer je tu otvoren interval, znači 5 nije uključen. I zadnji ponuđeni interval je od 4 do 8. 8 je zatvoren interval, znači on je uključen, a 4 je otvoren interval, znači tu je otvoreno, tu je zatvoreno. Ovaj broj je uključen, a ovaj broj ne ulazi u ponuđeno rješenje, znači u taj interval. Sad idemo nacrtat gdje nam je naš broj 5. Naš broj 5 je tu. On kaže da ne ulazi, znači ovo nije rješenje. Naš broj 5 je tu, on nikako ne može ući u ovaj interval, ni to nije rješenje. Idemo ovdje, naš broj 5 je tu, ali opet nije rješenje, jer ni ovdje ni ovdje ne ulazi, tu je otvoreno. I naš broj 5 je ovdje. On je unutar tog intervala i od ponuđenih rješenja ispravno rješenje je D i to vam donosi jedan bod. Ovakav tip zadataka ili na tu varijantu otvoreni i zatvoreni interval dosta često dolazi u državnim maturama i bilo bi jako dobro da ga usvojite. U našoj zbirci ima jedno desetak zadataka na tu temu. E, u našim video instrukcijama imate još zadataka na to. To je to. Ako ima kakvih problema oko ovih rješavanja probne državne mature, možete me kontaktirati na mail. Probat ću dati još dodatno objašnjenje. I to je to.